Dobro jutro, ekipa. Predivno ljetno jutro, grad Krk, 7 ujutro, flowajte s nama, jedan mali jutarnji ljetni flow. Pripremimo se u jahači stav, Marko će raditi na prednju varijantu, ja ću raditi na umjerenu varijantu, vi birajte šta vam paše. Krećemo sa našim tisarom. Udah na nos. Lagan. Idemo lagano dole do pozicije ključnja, idemo se ključati, lijeva ruka sa strane, lijeva noga naprijed i lagano se na kontra stranu, desna, desna, ajmo se ponovno, prednji lijevi iskorak, isto tako, na desni, odlično, transfer u poziciji mačka pračka, ili su dole ili su lagano gore. Skroz u pračku i naprijed. Za lakšu varijantu spustite koljena, za težu varijantu pratite našeg Marka. Cap, cap. Pa idemo na poziciju. Kobre. Fuu, dole lijepo. I istim putem nazad. Ako ono teško, spustite koljena. Istim putem nazad. Sad prednji iskorak, zafeleriramo, noga naprijed i lijepo, ful iskoračimo, cap, vratimo se, cap, cap, desni noga naprijed, lijevi prednji iskorak, a možda jednom ponovno, cap, cap, hop, hop, vratimo se, zafeleriramo, našeg škorpiona. Lagano zafederiramo lijevom nogom. Cap. Okre. Pa se vratimo. Opet zafederiramo na kontra stranu. Cap. Opa. Ajmo još sve ponoviti po jedno. Op. Op. Gore i pripremite se za mačkicu. Koljena su dole za početnike i lagano lijepo klizimo. Četiri naprijed. Lagano četiri nazad. Pantere. Četiri. Sada se lijepo krenuti. Switch. Naša kačića. Naš kazačok. Zap. Poziciju i napredna varijanta, idemo u zmaja, idemo u zmaja, zap, zap, još dva, zap, op, i lijepo nazad, čekaj, odlično, i zmaja lagano, džipljamo do čučnja, malo se tu promiškoljimo. Evo ga, ekipica. Hvala lijepo na pažnji. Ako vam se sviđa ovaj flowić, početna varijanta jedan put, a napredna varijanta ponovite ga bar dva puta. Pozdrav od Marka i mene. Flow. Yes.